Poštovani gledatelji, hvaljen Isus i Marija, mir Kristo sa svima vama. Bog vas blagoslovio. Evo još jedne srijede, evo još jedne emisije Život, što je to? O Bože, hvala ti i slava za ovu milost ovoga dana. Blagoslivljam te, Gospodine, u svakoj osobi koju nam danas daruješ. Hvala ti za ovu braću i sestre koje su s nama, naše prijatelje. Dragi naši prijatelji, dobro nam došli u ošino zajedništvo. Hvala vam što ste s nama. Hvala vam što ste s Bogom, što Boga trebate, što Bog je ona okosnica u tvom životu, jer sam uvjeren u to. Jer vjerujem da smo do sad svi to isfiltrirali. Oni koji Boga trebaju, da su tu došli i danas čuti nešto novo. A danas, ja vjerujem kako će svima vama Bog pripremiti jedno dobro iznenađenje, jednu dobru, ja bih rekao, dozu milosti. Budite spremni na danas na takve milosti, jer ja sam neizmjerno Bogu zahvalan što je mene učinio dijelom svega ovoga. I ja vidim koliko je meni ta milost u stvari dadena. I koliko mene to izgrađuje, da je to nešto nevjerovatno. Zato na početku stvarno želim Bogu zahvaliti za milost koju prvo meni daruje kroz sve ovo što je, a onda vjerujem i svima vama koji ste evo ustrajali, koji ste s nama evo redovito i koji ste s tim temama, da vam je to pri srcu, da želite Bogu doći bliže. Ono, ako se sjetite u prošloj emisiji koju ste gledali, ja sam spomenuo kada čovjek doživi susret s Bogom, kad doživite ljubav Božju, kad doživite nešto, ja bih rekao, ono, izvan samo otići na misu i to je to. Kad malo dublje uđemo, osjetimo da je Bog tu, da je Bog živ, onda se sve promijeni. Onda život sasvim drugačije gledamo. Onda imamo sasvim drugačiji pogled. Evo i mi danas, ono što se danas pred nama stavlja i događa, vidjet ćemo upravo jedno svjedočanstvo čovjeka koji je doživio taj jedan blizinski iskustvo blizine Boga. I kako se u njegovom životu u stvari puno toga promijeni. Ono kako sam ja rekao, ono što je meni kad smo jučer razgovarali u pripremi malo ovako svemu, što je interesantno, do skora dok nije se to dogodilo, bili su narodnjaci, glazba je bila, znači, međutim više nisu narodnjaci, sad su svete pjesme, kako se to kaže, jel? Znači duhovne pjesme. Znači sve se promijenilo. Jedan pogled, jedan način razmišljanja i sve skupa. I ja gledam, evo kad smo mi jučer razgovarali u pripremi ovoga svega, vidim koliko Bog je u stvari pripremio, ja bih rekao, i mene i njega, da se mi nađemo, da on dođe posvjedočiti ovdje. On ima jednu takvu živu želju posvjedočiti što je Bog njemu učinio. I ta njegova živa želja da pretrči ono što je on iskusio za svakoga ko želi primiti, ja vjerujem da će Bog to umnožiti i dati tako da ćete sigurno osjetiti i sami, bar onaj dio kojeg je on doživio i osjetio. Molim Gospodina na početku da nam svima skupa daje jednu otvorenost, da možemo čuti kakav je Bog, što Bog čini, kako je jednostavno i koje su prepreke na kraju krajeva da bi mi do nekih stvari i došli. I ono što moram na početku napomenuti, kako često mi ljudi znamo reći najbitnije je zdravlje. Ja opet kažem nekako najbitniji Božji blagoslova, međutim nisam ni dobro se ni izrazio. Najbitnije je imati Boga. Imati Boga blizu. Bog će se poslužiti čak često u današnje vrijeme bolešću da bi mi neke stvari shvatili, da bi mi shvatili da ima nešto iznad nas, da ima nešto puno više, da je bolest nešto što se isto tako ljudima događa, ali da iz toga možemo puno toga izvući više. I da nas Bog čak često puta u toj bolesti čeka da se okrenemo, da vidimo da smo tako krhki i slabi i svemu ovome. Evo na početku, prije nego što počnemo na sve to, ja sam se htio samo malo još osvrnuti. Danas je blagdan Svetog Leopolda Mandića, čovjeka koji je bio ispovjednik, zahvalni za njegove milosti, sve koje je on činio. Očito je Bog pun tih ljudi. Ja vjerujem da su oni kao zagovornici s nama ovdje i molimo za njihov zagovor da i oni danas budu s nama da zagovaraju da neprijatelj nema nikakve vlasti ni nad nama, ni nad ovom tehnikom, ni nad vama, ni nad vašim obiteljima. Da sve ovo što bude po zagovoru svetaca, po svim anđelima koji su s nami, koje je Bog nama dao kao jedan silan dar, o tome sam pričao prošli puta, mi nismo svjesni toga, neka sva ta vojska bude nad nama da se Bog proslavi. Da budemo upravo živi svjedoci onoga što nam Bog u životu radi. Sutra, četvrtak, znači je Spasovo dan kad je Gospodin uzašao na nebo. I kaže on, radujte se jer ja odlazim ka Ocu. Zašto da se radujemo? Jer i naš bi cilj trebao biti da dođemo Ocu. Jer tamo je sreća.
Bez oca nije to to. Tako da evo, ono što se Isusu dogodilo, on je uzašao na nebo, otišao je ka ocu i mi ćemo jednog dana krenuti na taj put. Zato blago onima koji s tim računaju da ćemo i mi jednog dana uzaći gore. I ono što je u petak, evo posebno nekako bi vam na srce stavio, u petak počinje devetnica Duhu Svetom. Ne znam je li imate mogućnosti, negdje imate li, evo imamo jedan malu knjižicu, ljudi su izdali, Pobožnost Duhu Svetomu, gdje možete naći, ali internetu danas možete sigurno toga naći, da se možete pripremiti za dolazak Duha Svetoga koji slavimo, znači za evo 14 dana, 15 koliko već stvari, danas je srijeda, evo ajde nije bitno, u nedjelju, znači drugu. Neka i taj blagdan bude nam uistinu bliz, jer bez Duha Svetoga teško bi mogli ovdje bilo što. Zato i danas molimo da nas Duh Sveti povede, da ovo što budemo ovdje danas i čuli i govorili, mi govorili, a što vi budete slušali, da uistinu Duh Sveti sve to oblikuje, da to bude jedno sjeme koje će u svima nama roditi novi plod za neke 100-struk, za neke 30-struk, za neke 60-struk. Pa evo, ja za početak, evo toliko, želio bih samo s vam svima još jednom zahvaliti i pozdraviti vas gdje god da ste. Vi ste moji prijatelji, blagoslovio vas Gospodin, imao stvarno s vama milost da ustrajete u svemu ovome što tražite, bili čvrsti u ova teška vremena kad će se morati puno više odlučivati za što smo i za kako smo, tako da vam dam Bog snage i milosti da možete ustrajati. Evo, za početak toliko. Ja bih vam predstavio danas našeg gosta. Naš gost je danas Marijan Mile Lovrić iz Kostrača. Ja bih rekao na početku, tako jednostavan čovjek, ja ga znam od prije, znači on je čovjek koji je majstor građevine, u stvari prvenstveno malterisanja, tako? I zidanje. Ja, i zidanje, evo, znači... Ima toga, ali... Znači, ali evo, recimo, ja sam njega i njegovog brata Mladena ukroz to upoznao. Nama će Mile ispričati u stvari ono što se njemu dogodilo. Ja ću ga gledati što manje prekidati. Jedino možda ako negdje baš nešto primijetim da možda nešto bi, ja sam i njemu spominjao kako bi volio, ono gdje su bitne stvari, probaj naglasiti nekako, iako se neke stvari neizrecive kad se s Bogom događaju, ali ono koliko mogne ću prepustiti vas, znači njemu. Evo, Mile, Marijane, dobro nam došao. Bolje vas našao i svima hvaljen Isus. I da nas sve Duh prosvijeti, da se ovo do detalja uspije izgovoriti onako kako je bilo. I da vam pomogne da i vi uspijete onako upiti, barem malo kako sam ja doživio. Mada je to teško riječima dokučiti, jer mi ne poznajemo takve riječi na zemlji s kojim se more i približiti ta snaga i veličina, ta moć, koliko je to veliko. Ali to bi bilo... Malo se moralo vratiti unazad. Tako, počinje od početka. Možda će nekim biti malo manje zanimljivo, ali vezan. Sve je povezano detaljima. Od svojeg djetinjstva, mi smo troje djece, samohrane majke, roditelji su rastali, pa nas je majka othranjivala. Bili smo od prilike na onoj razini ispod današnje socijale, jer nismo imali pravo ni na socijalnu pomoć, pa je bilo prilično tisno. Ali je bilo obavezno u crkvu, bilo je obavezno ispovijed Uskrs, Božić, mislim još i dva puta između toga. I ona je usadila Isusa u srce i to je ostalo, to niko nije mogao izbrisati. Da bi moja ta ispovijed stala njega sa moje 22-23 godine, sad ne mogu tačno kazati kad je bilo, došao sam sa mise, sa ispovijedi, i ono na kraju što se izgovara u kajanju, da obećajem Isusu da ja više neću griješiti, da će popraviti da više neću griješiti. Ja to više ne mogu obećati. Jer se ovdje sa društvom popije se nekada, nisam grešnik da sam psovo. U mom kraju su 4 ili 5 osoba reklo faljen Isus, a ono ostalo su sve grijevi bili. Njova djeca su isto to činili. Mi to nismo smjeli ni zamisliti jer smo odhranjivani da starije poštujemo. Bog je bio nešto veliko, to je bilo nezamislivo da se smije opsovati. I to je ostalo. I to u tome si, u svojim siromaštvu si ostao mali. Znam na Vašar nekad kad sam išao pa probaš one od nogometa ručkice dokučiti ili nešto pa dođe neko dijete koje ima novce. Pa moraš se i njima makniti, oni su veći od tebe. I to je ostalo, ali to pokazalo se kao ogromna milost, to se ne more platiti ničim. I dan danas sa svakim sugovornikom, sa bilo kim da pričam,
on je ispred mene, niko nije da je manji od mene, ne gledam ga na taj način, već svako je najmanje u mojoj razini ili veći od mene. I tamo je ispovijed je stala 22. treća godina. Iz tih razloga što sam ne veo da ne mogu više obećati susu da ću ja, da neću griješiti. Znam da će se ponavljati, nisu grijesi ono što kažu neki ogromni, veliki, ali grijesi su koji će se ponoviti, koji sam svjestan da će se ponoviti. I taj moja ispovijed stala i trajala, stajalo. I dolazi onda 2018. godina. Te sezone smo imali neki sitni poslova, ja i brat inače radimo i nekad imamo jednog, nekad dva radnika. Te godine su naši svi, ko je tio rad, ko nije tio rad, Austrija, Njemačka, otvorile su granice i to je sve otišlo. Na početku imamo sitnije poslove, radimo i dolazi nam kuća jedna od za malterisanje povelika. Uradili smo 2/3 otprilike i onda brat doveze dvojaku lica maltera. Žali se da ga boli tu. Rekao, idi liječniku, provjeri. Evo, neću proći. Sutra dan jedna kolica doveze, opet mora sjest odmorit, boli. Idi, neću, ako bude, iću sutra. Sutra dan mene zet zove, kaže, zvao me brat da ga vozim u bolnicu. Kaže, sidi napravi, kaže, ne mogu više izdržati, gotovo sam. Ja sam otišao biciklom do tog mjesta gdje sam radio, imam otprilike neka 3 km. Ako se stres mota, ali ište neki 500 metara na pogaču svaki dan, na doručak. Otišao sam ja radit, njegdje do računa možda prije 9 sati, ja više ne mogu, radim do 9:30, pa na doručak. Nemaš više mira, treba otići sad, niko ništa ne javlja. Dođem kod sestre, nisu još stigli iz bolnice. Sačekali smo, ja i sestra, čujemo auto, dolazi već 9:30. Ide zet sami. Nije baš najljepše, ali dolazi pa ćemo znati šta je. Ulazi u kuću, ja sjedim s jedne strane stola, sestra s druge stoji. On pribira ne papire i ključeve, vidimo da nije dobro. Govori sestri, kaže, de sjedi. Ona kaže, de, kaži nam šta je. On ponavlja, kaže, de sjedi, znaš da nešto više nije dobro. Sjedne sestra i on počne govoriti, kaže, čim smo došli, on, doktori su njega odmah na kolica i na snimanja, kaže, ja sam čekao, kad je doktor došao, spominje mi, kad je prvo pitao tko sam, onda kad sam rekao, onda govori. Kad snimci su pokazali da je cijela jetra zahvatita, da je rak metastazirao, da njega nema više ništa. Da su to u pitanju dani i da je on gotov. Liječnici iz Tuzle isto su dijagnozu dali, kad su vidjeli snimke, naši su liječnici poslali njima. Znači, isto je sve, da je on otpisan i da je kraj. Nas je to pokosilo, ja sam jednostavno ostao u koči, nisam se mogao pomaknuti. Pita na zet, meni sestru, kaže, jeste vi razumijeli što sam ja vama rekao, jer oba dvoje šutimo i gledamo njega. Sestra kaže, pa jesmo. Ta tako nešto ne moraš razumjeti. Otišao je malo u bolnicu da vidi šta je i onda si dobio vijest da ga više nema. Ja ne znam kako je prošlo doručak, šta smo mi pričali, ostalo je kao da ja trebam doći malo ranije kod njega, da idem u posjet u dva. Naime, ja sam otišao raditi u tu kuću. Došao sam, otvorio ulazna vrata, ušao, čim sam prošao vrata, ja više ne vidim ništa ispred sebe, oči su pune suza. Kao da su dvije gule u vratu, gule kao šake i da neko steže vrat. Pipam rukom, gdje mi je zid, da se nastonem, da čušnem dole pod zid. Kad sam se malo smirio, pokušao sam radit, nabacio mali dio plafona, jer hodnik je kao broj 4, kuća je velika prizemnica. Nabacio sam, ja ne vidim više zida. Ni od suza, niti mogu više glave ispraviti od gule u vratu. Opet malo sačekaj da se malo smiriš, to uradim. Više ne smiješ to počimat, ideš ono drugo, ostalo malo maltera druge vrste, pa ću na zid. Ako ne ide, samo ću proći malo preko toga i ostaviti. Ponovo nabacim 4 fangle, to ode, više ni to ode zida, ne vidim, oči su opet pune suza, opet ne more, ne ide. Jedina je opcija odustat. I to sad treba pokupiti taj malo malter, skupiti, očistiti, pa da to stoji sad ne znaš dok će stajati, mora biti 10 dana, 15, mora biti 2-3, ne znaš, jer vam si to bio da je kraj. I samo ti je to u glavi.
pošao sam van i umio se, vratio se nazad, pa sam uzeo mistriju da pokupim to što je ostalo. Kad sam čučnio, gledam pri sebe, čučnio za zid, a vrata su mi ulazna s lijeve strane, širom otvorena. Kako sam čučnio ispred sebe, sam gledam mokre flekice kako se redaju, ni to više ne ide, oči same suze, džabaj, nemaš, ne ide i gotovo. Naslonim se na zid, okrenem se prema ulaznim vratima, u tom pravcu nije bilo ni jedne kuće, vidiš samo daljinu. Nebo plavo kao suza, ni jednog oblačka nema, bio 7. mjesec, vrućine su bile. I onda čujem svoj glas kako izgovara, Isuse, nemoj nam ga uzet, treba nam. Otiću na ispovjed, bit ću redovan na svetim misama. I ja sam pokupio to što je bilo, to sam sredio, zaključao vrata, pošao kući negdje na pola puta. Valjda od toga svega šoka, to koliko pogodilo, u glavi je nešto dobilo. Mene vaga, kao da će me izvrnuti. Čini mi se, vidim oni 15-20 metara ispred sebe, to je ta točka gdje će ja stati i gdje će se pribaciti. I onda stanem, vadim mobitel ili cigare, zapalim da ne bude jednoga lud, stoji kraj puta. Sakrivaš ono što se dešaje. Dođem do kuće, sad treba ponovo. Spremim se, pa ako se sreo u posjetu, sad treba ponovo pribiciklijat, ponovo te svoje kilometre prije skretanja u nje ulicu ili nje soka, kako mi zovemo, možda na 20 metara, ponovo se to javlja, kao da neko vuče bicikle za kor, osjećaš pritisak u bedrama da guraš, ali ne more, ne ide bicikle, usporaje. I u glavi je da mi je samo skrenut u sokak, pa makar se izvrnio, sve jedno mi je da nisam na putu, sad je razlika kao ili ja bio gore ili vam. I stane to, prođe. S tim sam skrenio u sokak, smiri se. I kroz glavu prolazi, Bože dragi, hoće sestra izgubiti obo dvojicu braće u par dana. Jer eto sad je kao, brat je svakako ono što su liječnici rekli i naši iz Tuzle, iz te struke, da je gotov. Ja sam svjestan da je ovo moglo biti možda ni da me izvrne, da više ništa ne je. Ali je bitno kako će se sestra osjećati, kako će njoj biti. Nisam ja više bitan, niti je brat bitan, samo mi je sestra bitna kako će njoj biti. Nisam ja ništa spominjao njoj. Otišli smo mi u posjetu. Vratili se sutra dan opet pristra sad. Ja imam tu svoju kuću koju trebam ljudima završiti sami. Ne mogu više naći nikoga da mi bude posluga, radim do podne pa u posjetu. Imam nju završiti, trebam pokupiti te svoje godine za ispovijed. Trebam prići 4 puta dnevno te svoje kilometre. Hoće biti kako će biti. Vamo je najbitnije što je, brat je najbitniji u svemu tome. On je najveća psihička baza koja opterećuje. Ali ovo su još dodaci. I nakon 2-3 dana, 4 koliko je prošlo, skupio sam ja te svoje godine nekako za ispovijed. Pa ću ja u Orašju, jer brat je u Orašju u bolnici, kod svećenika na ispovijed, jer kod njega smo malterisali župni dvor, pa smo komunicirali s njime, pa je to meni eto kao nekako prijatnije ili ne znam na koji način bi rekao. Pa bi kod njega na ispovijed. I odemo mi u posjetu kod brata, pa ću ja poslije posjete od biciklom otići, jer to sad nema neki 500-600 metara do tamo. Dođem u posjetu, sestra izađe iz auta, izlazim ja, držim se još za vrata, meni se pred očima sve zacrni, okreni se. Da se nisam držao za vrata, ja bi bio na asfaltu. I sestra govori, okreće se, govori, kaže, ajde priđemo preko ceste dok još nikoga nema. I sad ja ne smijem pustiti vrata, držim se još za auto gore, za onaj nosač. I kao probajem, zete kao parkirao blizu, ja probajem malo na asfalt, malo na ivičnjak da vidim je li to ide, hoće li to popustiti ili valja kazati sestri šta se događa. Ali da mi je sakrit jer dostaju i ona sa bratom. I popustilo je malo i otišli smo. Sad vratili smo se mi sa posjetinje kod sestre popili kavu. Ne smijem ja sad otići do crkve da bi se ispovijedao, pogotovo jer znam šta se događa, da bi se mogao izvrniti bilo gdje na cesti. I polako do kuće nazad. I prođe to sve u redu. Nakon par dana ponovo, 3-4 dana je opet bilo, opet je malo bolje, opet ću ja na ispovijed. Dođem sestri na doručak i sestra govori, ona ne zna šta je kod mene, nisam joj rekao.
Kaže, ode nam Franto, mijenja župu. Pa gdje ode? Kaže, ode u Domaljevac, već je otišao. E sad ono moje što sam se pripremio psihički za tu svoju ispovijed, sve se sruši. Sad ja trebam ponovo to sve svoje psihički pripremati za kod nas u crkvi. Od moje kuće do crkve nema možda neki 300 metara. Možda ni toliko nema. Ali zašto je meni trebao netko koga ja poznajem, ja to objasniti ne mogu, ali to je tu negdje bilo. Da li je to tražito da sam ja osjećao da uz ispovijed još nešto trebam reći ili na neki način to sve svoje s nječim potkrijepiti onom riječi zašto, šta i kako je se dešavalo. Ali to inače u ispovijedima, onda uzimamo puno vremena onim ostalim koji čekaju za nas pa se onda govore samo oni naši grijesi. I onda dolazi vrijeme, došli smo u posjetu. Bilo je možda nekih 15 dana od kako je brat u bolnici. 12, 15, ne mogu tačno reći koliko. Nama doktor iz našeg sela govori, kaže, ovo što je u njega, ova dijagnoza. I stvarno ono, on snimci što potvrđuju koliko je da je cijela jetra zahvaćena i da je metastazirala. Da je rak metastazirao i da su dani bili upitni. Kaže, neobičajeno je da se događa da pacijent sa takvom dijagnozom uopće reaguje na lijekove. I on nama predlaže da bi poslao brata u Osijek. Za nas je to bila ogromna slamka, nije samo slamka, nego je balvan. Ali se ne smiješ prihvatiti ni za tu slamku čvrsto da je neće slomiti. I poslao je njega za Osijek. Nakon dva dana čekali smo, čekaš ko zebli sunca, vijest. Nakon dva dana brat se javlja, govori, eto, kaže, opet su napunili me infuzijama, injekcijama, tabletama, žali se iz Bocka Liga. De nam reci šta je, šta čekaš ono, onu slamku, jel potvrdi ta ili nije. Kaže, doktori za jetru iz te struke, kad su vidjeli snimke, kažu, ovo još nisu vidjeli, da je do toga stadija došlo i da jednostavno više nije aktivno. Za mene je to bilo dovoljna potvrda onoga kad sam ja tražio od Isusa da nam ga ne uzme, da nam treba. Ja vjerujem da je Isus tad zaustavio tu bolest. Da je jednostavno stalo. Jer je liječnici se čude da je to toga došlo do tog stadija i da jednostavno više nije aktivno. I brat je izašao, bio još 20 dana, ali moja ispovijed je još uvijek stajala. Nekada to moje šta me vaga, to sam kasnije sa odmakom razumio šta je. Da izgleda centar za ravnotežu negdje nešto malo dobio kad sam na misi, kad sam fokusiran na misu. Ili ako sam fokusiran na nješta, posebno ako sam na misi, pa hoću sve ono razumjeti šta svećenik izgovara i u tome biti. Onda pomalo vaga. I onda moram ruke, kad stavim na klupu, onda je bude u redu. Kad se drži, kad imam ispred sebe oslonac malo. A to tad nisam još razumio šta je, znači i biciklu kad sam vozio, ako se fokusiram na nešto, ako mislim o nječemu, odmah ideš na stranu. I ta moja ispovjed ne dolazi. Ja kad se pripremim psihički i kad sam, da me to moje ne vaga, dođem u crkvu, u nas su 4 ispovjednice, crkva je velika, ja mislim da za nju kažu da je najveća u Bosni i Hercegovini. Nikoga od svećenika nema u ispovjednicama. Ja kak i sam bio, to opcija nije bila da bi ja mogao otići tražiti u sakristiju, kancelariju, bilo gdje da potražim svećenika da bi se ja ispovjedao. I eto, to je mene bilo sram, to je za mene bila nemoguća misija. Inače, ne samo što radi ispovjedi, nego i bilo šta nešto da ja tražim negdje kod nekoga da idem kući ili nešto. Ako moram baš doći, ja ću onda sačekat vani, neću ti unići u kuću ni ništa, već ću sačekat za čim sam došao. Pa tako je ispovjed isto čekala. Kad ima svećenika, ja sam vagao jel smijem doći do crkve ili ne smijem. Ili nisam pripremiti, jednostavno mi nešto nedostaje, ne mogu, nije to ono, ne poklapa se šta bi ja. Kao da te nješta koči da odeš na tu ispovijed.
Brat je izašao iz bolnice, do kraja godine brat se oporavio, znači u 7. mjesecu je otišao u bolnicu, polovina možda 8. je ili dan, dva prije ili iza polovine 8. je izašao iz Osijeka iz bolnice. Do kraja godine se oporavio, na proljeće je počeo raditi, ko što je i prije radio. Znači, bolest je otišla. Ali moja ispovijed i dalje stoji. I prolazi ta nova sezona. Posao za poslom. Ja vama nikako ne mogu uskladiti. Na misu odlazim. Jedan put sam se morao vratiti jer je počelo stvarno vagat. Nisam prišao možda 30, 40 metara, 50 od kuće i valja gurat bicikle do kuće da izgleda kao da bicikle nije u redu. Da nije do mene. I ta godina 2019. prolazi. I pred kraj godine sestra mene zove, kaže, Ujko, znaš ti da sestrić kaže da on hoće samo tebe za kuma, za krizmu. Jer njegova je krizma iduće godine, 2020. Ali ko što ću, moram. Jer s njim je sam od malena, dok je još on bio u hodalici, nas dva smo sjedili, ja sjednem kraj njega i nas dva pričamo. Nema tu neki riječi, ali su zvukovi, nas dva komuniciramo i tako je ostalo. I dan danas je s njime posve drugačije. Znači, da je bilo Klečić, da se mora otići, biti kum, bilo bi otići Klečić. I to je taj dan, znači, u glavi je, to je taj dan kad će ja biti ispovjedan, dok sam pričao sa sestrom. Ali u mislima ja ću to prije. Ali to moje prije nikako da se napari. Prođe i ta sezona. Dolazi 2020. počima nova sezona, moja ispovjed još čeka, znači prođe i Božić. Sve prolazi. Krizma kako je bila, je li ona bila 5. mjesec, kraj 4. ili negdje oko Đurđeva, znam da je tako bilo. Prije same krizme, možda na 2 tjedna, zbog korone odgađa se krizma. I sad je meni malo odlanilo, sad ja imam još malo vremena za ispovijed. Kao eto, to mi treba da mi odlane, jer ja imam 2 godine do sad, ja se nisam uspio ispovijedat, a sad mi malo odlanilo. Ide vrijeme, inače moje selo slavi Svetog Antu. I ja spremam za Svetog Antu 15 dana unaprijed, spremam za čorbanca i za te stvari. Sad gledam na laptopu objava od stranice, na Facebook stranici od samostana Tolise, krizma 13.6. tamo na Svetog Antu. I zovem sestru, pitam, jesi ti vidjela? Kaže, ja jesam. E, to je sad možda neki 15 dana do krizme. I opet je meni u glavi otiću ja, ona subota, sad imam jednu subotu, inače subotom ne radimo. Sad ću ja opet na ispovijed otići tu subotu, da ne bude onaj dan. I tu subotu ja i brat moramo otići negdje smo morali otići, gdje smo prije radili, ne znam tačno sada gdje je to bilo. Ali je i ta subota potrošita. I dolazi petak, kad je velika ta ispovijed za krizmu, dolazi sestra i sestrić po mene autom i odošmo kod crkve. Ispred crkve nas bilo je krizmenika, čini mi se 70 kumova, roditelja i još neki koji su još dolazili. Bilo nas je 400-500 pri crkvu. I gledaš, vidiš po kojeg svećenika kako prolazi. Dok si vidio da je ispovijed krenila, kolona stoji. Kako se okrećeš, gdje god vidiš svećenika, to su sve kolone već pred njime. I sad okrećem se prema crkvi pa na drugu stranu. Opet kolona. Ima kip Svetog Ante, ispred kipa Svetog Ante sjedi moj fra Anto gdje sam se ja namiravao ispovijedat prvi puta. I u glavi je to je to mjesto. Sad kad bi se fra Anto ustao da ode, ja bi ga vukao za rukav jer to je sada drugačije. Je to se poklapilo da je fra Anto tu, ali taj fra Anto pokazat će se da ni on nije slučajno tu i kasnije. Ni moj kum mali, ni on neće. Kaže mali, mladi, mada je veći od mene. Ni on neće. I on je išao u Oraše često u crkvu, pa su i oni malo poslije mi se komunicirali, njemu se svidio i on mu drag. Svi su svećenici završili ispovijedi, vam nas stoji još 10, minimalno 10 kod Frante. Niko ne odlazi na drugu stranu. Pitam ja sestra, hoćeš ti tamo? Kaže, ne, ja ću kod Frante. Pa hoćeš ispred mene? Neka, ja ću zadnji.
Ja sam došao na red, ispovijedao se. Meni se učinilo kao da sam se dva put prikrstio kad sam došao i kad sam odlazio. I sad je još sestrić ostao i čekaju sveti sestra. Dođem do njega, kažu, ujko ti njašta dugo osta. I ja kažem njima, meni se tako učinilo da je to bilo samo kao da sam se dva puta prikrižio i to je to. Ajde, dobro. I prođe to sve lijepo. Ono što nisam iz početka htio spominjati nikome u samoj crkvi na taj dan krizme. Ono što sam ja mogao primijetiti, šta je tad nisam ni ja razumio, ajde, primijetio jesam, dadeno mi je da pogledam, imao sam tu želju da vidim, da stvarno usmjerim pogled jer se nješta jest. Bio sam na svečanosti, bio sam i na krizmama i svega nije, znači prvi puta pa da mi je nješta. Ali gornji dio crkve, gornja trećina, kao da je ispunjena nekom dodatnom snagom, nekom prijatnom, nekom silinom. Nisam spominjao nikome, neka to ostane kod mene. I prođe to na tome, sve je lijepo završilo. I dolazi Božić već, prolazi dalje dani, sve je fino, idem ja i na misu i na pričest. Završili smo mi sezonu porano, možda negdje 10. mjeseca, kasnije se pojavi još jedan čovjek iz sela do našega, malterisao bi kuću, jesu ladni dani, ali eto on bi, imamo na proljeće novi posao, ali njemu ne bi odgovaralo onda iza toga, da mu je ranije. I prihvatimo i taj posao. Vrijeme je bilo prilično loše za rada, bilo je hladno, ali smo prihvatili. Pa smo radili subote koje inače ne radimo, tako da je moja velika ispovijed za Božić ostala. 21.12. smo završili, 22. ono svoje kod kuće priuredio alata, posložeće šta inače stoji. I uđem u sobu oko 12 sati, stane malo kraj šporeta, jer u mene šporet ložim u njega, na njega se grije. I u glavu dolazi, ja sam obećao Franti da će ići na ispovijed za Uskrs i za Božić, barem u te dane. Ali nisam ja to obećao Franti, toga sam ja svjestan sada, to isto kroz glavu prolazi, ja sam to obećao Isusu. I onda još dolazi ono isto, zašto ja prije nisam išao na ispovijed, zašto sam ja prestao, šta ja nisam mogao obećati. I to mi se opominje, to mi se daje da vidim, da dokučim. Sad ne postoji više onaj razlog zašto ja nisam mogao. Jer pića sam odustao tamo negdje sa 30. rođendana. Nisu to bile neke ogromne pijanke da sam ja bio neki teški alkoholičar, ali je uz to normalno više ti nemaš ono svoju kontrolu. Niti ti moraš stajati iza nječega onoga svojega šta bi bilo, šta bi trebalo. I sve se to posloži onda lijepo. Znači sad ja mogu tačno obećati Isusu ako je neki ti grijesi koji nas ne kontrolira ni prate, mada smo svi grešnici, niko ne mora obećati ono tačno, ja ću sad biti svetac, Isusa, ja više neću ništa sagriješiti. Nismo mi te snage, niti iko moćan od nas toliko. I svako će opet sagriješiti neke nesitnije grijehe ili bilo u čemu. Samo se kasnije iznenadi. Ali to nisu oni veliki, to nisu oni koje bi ti sa nekim stvarima ili s alkoholom ili s bilo koji drugi način činio. I spremim se lijepo i na večernju misu. Sad više nema one opcije da je mene sram traži svećenika. Ja idem s tom namjerom, ako ga i nema, neka je velika ispovjed prošla, ja ću potraži svećenika, ja ću otići. Ako ga nema u kancelariji, ja ću otići tamo samostan gdje su oni, pa ću pozvoniti, ja ću ga naći i zamoliti ga, reći mu da smo subotu radili, petak, kad je velika ispovjed bila, da je bilo završeno Božića Bauštela. I tako bi i bilo. I pred samim ulaskom u crkvu, jer u nas je crkva, ima troja su vrata, glavna, ali su svaka vrata dupla, jedno metar i po, jedna su od drugi. I na prva vrata kako ulazim, vadim iz džepa maskicu i držim je prstim sa strana, kako ulazim kroz ona druga jednom nogom i drugom sam već unutra i spuštam onu maskicu. U tome trenutku pred očima se zacrni, osjećaj je bio taki ružan, taki mračan, u prsima kao da je nešto uvatilo i da steže kao da osjećaš bol.
I rukom, valjda je ruka sama automatski išta i svukla je onu maskicu i sve se vratilo ono normalno. Tad još nisam razmišljao ništa o tome jer vidim tamo naprijed u ispovjednici ima svjetlo i ima po dvoje sa oba dvije strane koji se hoće ispovijedati. Rekao, to je to, tamo je dobro. Sa odmakom moraš samo razumjeti da je vrag probao dokučit nešto što mu ne pripada. Jer više ne more kočit, više ovo nije uvjetovana ispovijed sa krizmom ili sa nekom prilikom gdje se moraš biti ispovijedan. Nego je ovo sad moja volja. Znači on više nema ovlasti, možda je probao dobaviti još jedan puta da omete, ali nije uspio. Isus je htio da bude drugačije. Ispovijedao sam se, sve je lijepo prošlo, stavio sam maskicu ponovo. Kad sam ulazio u ispovijednicu, tad više nije ništa bilo, tad je bilo sve u redu. Znači nije do maskice, bilo je do noga drugoga što sam sad ispomenio. I prije čim sam izašao iz ispovjednice, zahvalio sam Isusu za što me doveo na tu ispovijed, što sam se ispovjedao, što je bio svećenik, da ispovjeda, da ne moram tražiti. Dodao sam tri očenaša za to. A inače, kad mi je brat završio u bolnici, otac sam molio tri očenaša, zdrav Marije, slava Otcu za njega, da ga Isus čuva, da sve bude dobro s njime u toj njegovoj bolesti, da pobjedi. Iako su prognoze bile one kakve su bile. I molio sam svetom Anti, oče naš, zdrav Marije, slava Otcu, da mi izmoli od Isusa snažniju vjeru, da otkloni iskušenja od mene i ona koja budu, da bude sa mnom, da mi pomogne da budem snažniji. To nisam jedno večer prikinio, ali što je bitno naglasiti. To je bilo, znači, četiri očenaša, zdrav Marije, slava Otcu, prije spavanja, kad svjetlo ugasim, sjednem na krevet i odšapćim. Šta je bitno? Detalji. Odšapćim. Na večer je sad su sedam očenaša, jer ide takim nekim čudom. Ono što molim u crkvi prenosi se samo od sebe i u večernju molitvu. Znači, idemo sad sa sedam očenaša i sjednem na krevet. Svjetlo sam ugasio, sve sam pogasio, ne čuje se negdje ništa, milina, mrak. Ali uvijek molim zatvoreni oči, iako je mrak. Prekrstim se, izgovorim naklonu tu prvo za Isusu da zahvalim sa tri očenaša za ispovijed. I počne moliti očenaš i misli odoše više i ne more zaustaviti niko. Apsolutno je nemoguća molitva, prekineš. Isuse, oprosti mi, malo se smirim, saberem se, pa ponovo. Opet odšapćeš, prikrstiš se, govoriš nakanu, počneš molit, opet isto, opet nemoguće. I onda kleknem spram polovine svoj krevet. I dok sam prilazio iz toga položaja, sjedećeg u klečeći, kroz glavu prolazi da je od malena Isus negdje gore na nebu. Tako smo kao djeca ono učili ti na vjernauku, Bog je na nebu gore, ali je to kao djeto ostalo i Isus je tamo gore na nebu. To meni nije odgovaralo. Tad ne sviđa mi se to što je Isus gore na nebu. I još jedna misao dolazi. Da li sam to vidio na internetu, u objave Majke Božje, vidjelacima i nje poruka. Gdje govori, kaže, nemojte moliti Isusa za mnogo. Molite ga za sve, on je sve mogući. To je bilo u tim trenucima dok sam samo klekao. I meni je to malo čudno, to je par trenutaka, ali Bogu nije ništa nemoguće. More ti knjigu čitavu naredati u sekundi da je vidiš. I onda ide drugačije posve. Onda ide onako kako Isus želi. Neko me doveo. Da li me doveo moj anđeo čuvar? Da li sveti Anto? Da li Majka Božja? Da li Duh Sveti? Da li sam Isus? Da ja trebam kleknit, da ja trebam izgovorit ono što ću izgovorit, da bi se događalo ono što će se događati. Sad moja nakana ide na glas, izgovara se. Više nema šaptanja. Zato sam spomenuo onaj detalj, bitno šaptanje. Šta je? Koliko je na glas i to. I koliko je ono važno. Sad se izgovara na glas.
Sad više nije ona moja nakana što sam ja izgovarao. Već to ide posve drugačije. Poslije onoga one dvije misli koje su mi dadene da ih vidim, jednostavno da ih vidim. Prvo izgovaram, Isuse, molim te da nestane ova barijera nevidljiva između mene i tebe. Jer ti si gore na nebu, ja sam ovdje dole, meni se to nije svidjelo. I pošto znam da Isus zna svaku moju misao, sve ono što mi je u mislima bilo, osjećao sam prije izgovaranja i strah i sram od onoga šta ću izgovoriti, mada nisam bio tačno svjestan svega šta ću izgovoriti do kraja. Znači, izgovaram to prvo. Pa idem dalje. Isuse, ti znaš da bi ja tebe volio vidjeti. Znam da nisam dostojan toga. Isuse, molim te, pokaži mi na bilo koji način da si prisutan u mojim životu, ali da znam da si mi ti to pokazao. Znam da ni toga nisam dostojan. Isuse, pomozi mi da ostanem uvijek mali. Da se nikada ne umislim ni u čemu. Isuse, daj mi snažnu vjeru. Da bude snažnija od onoga što si ti govorio da je kao zrno gorušice, da bi brda pomirila, da bude tebi na slavu. Isuse, ti znaš moje misli, ti znaš sve što ja mislim. Znaš da se ja plašim da bi ti mogao meni nešto dati u zadaću što ja neću moći prihvatiti. Molim te, daj mi snage da prihvatim što god da bude, samo ostani sa mnom. Isuse, uzmi me od mene i vodi me svojom rukom, da ja ne pogriješim jer ja sam preslab. I onda su te moje molitve krenile na glas. Oče naš je krenio na glas. I za ti moji nakana koje su bile, koje ja nisam znao da će biti tu večer, niti sam znao šta ću tačno do kraja izgovoriti. Znači, Isus je tražio od mene da ja otvorim svoje srce. Da me bude i strah i sram. Strah me od onoga što tražim od Isusa, jer znam da nisam dostojan, ali su to moje misli, to su moje želje. To je sve otale išto iz glave, kao da je štembiljano potvrda ono što izgovaram da je to. I to jest bilo to. Znam da nisam dostojan da mi se pokaže bilo šta i strah me šta to tražim, ali to osjećam i to tražim. Sram me šta ću izgovoriti da možda neću moći prihvatiti šta bi mogao dobiti u zadaću i molim Isusa da mi pomogne, da mi da snagu. To je ono što sam osjećao stvarno, jer strah koji osjećaš, on potvrdi srcem, osjećaš otkrcaj svojih srca da su malo jači, znači strah je bio stvaran. I onda nastavljam molit Oče naš. Čim sam počeo molit Oče naš, to više nije onaj odšaptani Oče naš, to je sad Oče naš naglas koji čujem, ne ušima sam. Taj Oče naš čujem u glavi svaku njegovu riječ, značenje njegove riječi. Prvo sporije se izgovara, drugo nema zijevanja kad se moli na glas. I treće što je najbitnije, čuješ sve ono što taj Oče naš znači. Šta je u njemu? Ono što je najbitnije, ono što svi oškliznemo kad molimo šapćuć, većinom su prošklizani Oče naši, ne razmišlja se o njemu, pa nekad se ne zna ni dokle se koliko se Oče naša došlo. Ali ovo je drugačije posve i čuješ u nome Oče našu, Bože, nemoj mi oprostiti ako ja nisam oprostio. I ako nismo svoje srce očistili, a molimo, ne čujemo toga Oče naša, ne znamo šta izgovaramo. Jer samim izgovorom, Bože, nemoj mi oprostiti, jer ja, ako ja nisam oprostio, mada Oče našu ono ide drugačije, ali je to ta poruka. I onda se pitamo zašto naše molitve nekad nisu uslišane. Jer nismo napravili podloge Bogu dragome da nam usliša molitvu. Molimo kao na traki. I ti moji sedam Oče naša je proteklo, klečim na laminatu, znam da osjećam svoja koljena, ali kao da sam izdignit neki 30 centina otprilike od tog svojeg laminata, jako osjećam noge na laminatu. I što je još ljepše, nije kao da je vrijeme stalo. Već za to vrijeme je bilo kao da vrijeme uopće ne postoji. Događa se nešto što se nikad prije nije događalo. To je 22. navečer bio. Do Božića, to je par sat dana ostalo. Sve ono što molim,
Molitve se spontano povećavaju u crkvi. Sve što se izmoli u crkvi, sve se prinosi i u večernju molitvu. Ne sada sam ja odlučio, molio sam u crkvi, pa ću ja to moliti na večer. Nego sam izmolio oni svoje 7 očenaša, a sad se dodaju još 3 očenaša u crkvi za naše svećenike i za vlasti da ne donose zakone protiv Božih zakona, nego da se okrenu i oni sa nama zajedno Isusu, da molimo i da Isusu zahvaljuju. Pa onda još jedan očenaš za nas, sve zajedno da nas Isus pogleda, da nas Duh Sveti vodi na putu prema Isusu. Pa ide opet idući dan, opet nova 3 očenaša, kao da neko reda te očenaše namjerno i ja ih prihvaćam sve kako dolaze. I kako u crkvi izmolim prvi puta, tako i naveče se nastavljaju i nijedan se ne prekida, nijedan ne predstavlja teret. Baš sam i voditelju spominjao kad smo se sastali malo da mu kažemo o čem se radilo. To više nije ona moja, recimo, obaveza, to sam obećao, pa eto, to trebam ispuniti. Nego je to, imaš onu svoju želju da izmoliš tu večer to. To je prišlo u želju molitve, da izmoliš sve ono što želiš izmoliti. Jer nije više što trebaš izmoliti, nego sad je što želiš izmoliti. Pošto sam uvijek volio slušati muziku od malena, moja je muzika bila, 95% su narodnjaci bili izvornjaci. 5% je bilo otprilike disko muzika i tehno i tako ti stvari. Od Božića, drage su mi bile uvijek božićne pjesme, krenili su te. Tako da na mojem laptopu uvijek je bilo uključiti YouTube, odnosno pute po 6-7 kartica otvorio to, ali je jedna uvijek bila, pokrivala uvijek pozadinu. I kako su krenile te moje božićne pjesme, eto i danas, koji je datum 5. mjesec, već je polovina 5. mjeseca, tako da su sada 99,9% još uvijek te moje svete pjesme duhovne, one više nema nigdje ni u tragovima, tako da je to sve otišlo i to je ogromna promjena, pozitivna. I na drugi dan Božića, kad sam došao sa mise, bio je dan prilično prohladan, nigdje nisam otišao, pa sam većinom odsjedio gledajući u laptop i negdje nešto malo čitao, slušao te naše pjesme svete, posjećio ove stranice koje su vjerskog programa, pa oči malo i zabole, malo dodija sjedit, pa prošetam kroz sobu i hodnik i sad stanem kraj prozora u hodniku i gledam tu svoju mješalcu za malter, pa one svoje alatke i sve. I stojiš sad razmišljaš o tome kao svaki puta. Kad će sezona kreniti nova, hoće li biti novaca za ovo, kad će se stići ono uraditi. Sve ono što čovjeka inače muči na neki način, ono što mu stvara i brigu i sikiraciju i stres neki i toga. Ali to kao da se mene ne tiče, kao da nije moje, kao da meni ne pripada. Sve ja to vidim šta trebam učiniti, šta očekujem, šta bi trebao, kad bi trebao, hoće li biti, ali stresa više nema. To je toliko veliko, toliko veličanstveno. Isus je jednostavno sklonio. To nije bilo taj trenutak, to i danas dan traje. Stresa ne postoji više ni u čem, ni mrvice, ni u tragovini. Ja znam da je to teško povjerovati svakome, svako će reći, a on je lud, on nema nikakve brige. A svi mi imamo svoje brige, neko manje, neko veće, ali svako misli da su njegove najveće. Jer i on osjeća. Ali stres je otišao. Ja znam koliko je vrijedan. Mnogi ljudi daju ogromne novce i psihijatrijim i raznim doktorim da im pomognu da malo stres smire. Ali Isus ga je sklonio, Isus je smirio sve. Jednostavno više nema rukom otkloni. Sve ono je moje ostalo, sve one moje obaveze, sve što trebam raditi. Ali toga više nema. To je jednostavno odnešeno. I onda negdje predzadnji dan je nove godine bio, odnosno stare godine. U crkvi sam na večernjoj misi. Sad sam svaku večer, jedino ako me nešto spriječi, da ne nadano, da nisam spreman da mogu otići na misu, onda ne odem. Ali inače svaku večer.
I tu predzadnji večer od stare godine ja molim Isusa da mi pomogne da se riješim kladione, ona odnese lijepo novaca. Nije toliko da sam neki odolni ovisnik koji ne mogu bez nje, već je to ispalo da je to kao jedino mjesto ostalo gdje se mora izaći, popričat, opustit se malo poslije posla, ali svaki puta je koštalo. I molim Isusa da mi pomogne da smanjim sa cigarama. Znači, ti moji poroci su bili u pitanju. I sutra dan je zadnji dan stare godine. Moja dobra volja i moja jaka volja je bila zadnjih godinu dana. Ja sam sa kutije cigara smanjio i svojom takvom snažnom voljom ja sam smanjio na 2,5 kutije. Znači, sa svojom voljom ja sam ošao na 50 cigara sa 20. Taj zadnji dan digao sam se otprilike negdje 8:30, 9:00, nebitno sad pol sata gore dol, bio sam budan do 1:30. Ja sam 6 cigara ispušio, nijedan put mi nije palilo da osjećam potrebu sad da bi ja zapalio cigaru. Neki će reći, vjerovatno moguće da se dešaje, može se i cijeli dan bez toga ili bilo šta. Meni je dovoljno jer ja znam šta sam tražio i od kog sam tražio. Kladionu od tog 22. odnosno od pribožit će nimi se. Ili je bilo napadnjak da sam zadnji listić uplatio i nisam više ni odlazio tamo. Znači, to je prošlost. Zadnji dan nove godine, zahvalnica misa, to neću propustiti. Zahvaljujem Isusu. Isusa, ja sam najviše od nas prisutni ovdje u crkvi. Najviše dobio, ja najviše na čemu imam zahvaliti. Ne samo ovdje od crkve, već čak i u svijetu. Je dobit milost toliko da onaj stres prvo ne stane, ono što se ljudi bore, što daju ogromne novce, što malo komu ne razumijet, ali je to ostalo i to traje i to je trajno. To je nekim nemoguće za zamisliti, ali to stoji, to je tu. Jer je Isus prisutan. Nismo svjesni koliko je Isus prisutan kod nas i koliko nam je blizu. I onda prvi dan ove godine, odnosno zadnji dan ove godine, nisam nigdje još očekat novu godinu. Ostao sam kod kuće sami i sad je opcija bila u glavi, eto ja ću malo odključiti ono od laptopa zvučnike, miši i one sve priključke, pa ću ja malo snimiti vatromet kad dođe vrijeme. I dolazi to vrijeme. Ja i dalje sjedim i gledam, slušam ono svoje pjesme. Ali ja ne isključujem, ne diram ja ništa. Čujem ja zvona, već se počelo pomalo pucati. Čujem, znači zvona označaju da je ponoć. Nova je godina. Ja nisam vani, već ja se krstim i ja molim Oče naš tamo Mariju Slavovcu. Meni je to ispalo toliko normalno kao da sam ja to očekivao, taj trenutak da ja izmolim Oče naš da mori slava Otca umjesto što sam ja planirao vatrom je to ti snimiti. Ali to je taj trenutak toliko normalno bio kao da je to čekano. I dolazi prvi dan, prvo jutro nove godine. Skuvao sam sebi kavu lijepo, stavio laptop, uključio. Prvo ono na tim mojih stranica koje pratim šta vidim, tragedija u Posušju, oni naši mladi osmero djece šta je nas radalo na točeku nove godine. Valjda ono sa bratom šta je bilo i vjerovatno sam ja možda malo emotivniji. U grlu se steglo, oči su pune suza, suzdržaješ i uzda sinta ne krenu. Dodajem za njih tri Oče naša, tri Zdamari i slava Otcu, pokoj vječni na večer. U glavi je da ću ja to tri dana, jer kod nas je zastupljeno sveto je trojstvo, pa se posti za tri dana, pa su mi se trodnevnice, pa eto taj se broj nekako poklapa, pa mi je to eto kao u redu. I bilo je drugi, treći dan, četvrto jutro, opet otvaram laptop, kako da neko namjerno postavlja opet njove slike, ona druga dva dana već je bila malo manje, ali četvrto jutro opet kao šta god otvorim od njih stranica 6, 7, 8 koliko ih pratim, svud su ponovo njihove slike, svud ponovo pišu o njima, ali se pojavi opet ono isto, opet gula u vratu, opet oči pune suza, suzdržaješ i da ne krenu. Nastavim dalje moliti. Do osmoga dana, tad mi je bilo drago što nisam prekinio onaj treći dan. I osmog dana, ajde sad je to,
na neki način sad je u redu, dobro je, djece je bilo osmero. Pa evo 8 dana poklapa se opet nekako. 9 jutro ja otvaram laptop, njihove slike još veći format. U grlu se toliko steglo, više nisam mogao se uzdržati, suze su same krenule. Izgovorio sam na glas, Isuse, neću nikad prestati moliti za tu djecu. Ni dan danas nisam prestao. I uvijek su prvi u mojim molitvama i ostaće dokle me pamet služi. Jer na večer u mojoj molitvi, dotad su moje molitve još se uvećavale, spontano se sve događalo, tako da su moje molitve prišle sad već preko 20 minuta, barem 25, možda do pola sata. Nije, savisi sve kojom brzinom izgovaraš Oče naš jer ga želiš izgovoriti onako kako treba. Ono što sam tražio od Isusa, da bi zamišljao ili da bi očekivao nešto, da mi Isus pokaže, za mene bi to bio grijeh, kao i za svakoga. Tako da nikad nisam nadao se nečem da će mi Isus pokazati, nisam dostojan toga, nisam očekivao. To 9. večer nove godine ja sam klekao spram polovine svojih kreveta. Tako da ta križ mi je na tome zidu ispred mene. I malo se udaljim od zida da ne vidim onu uličnu rasvjetu. Na početku te molitve u glavi kao da osjećaš neki točkić koji prati moju molitvu, da ona teče kako treba, koliko je za koga, zašto molim, koliko molim, tako da imaš osjećaj da to sve tačno teče onako kako želiš. Iako molim na glas, ja više svoj glas ne čujem. Na početku prvog očenaša ja ne čujem svoj glas. Moja molitva prilazi kao da razgovaram sa najdražom osobom. I to je popraćeno tako emocijama jakim, ali je to popraćeno i nekom neobjašnjivom snagom prisutnom. Osjećaš tu snagu, osjećaš tu silinu, prisutnost. To je zastrašujuća snaga, ali tako prijatna, tako nježna, jer znaš od koga je, nije ti dadeno da se plašiš, pokazuje, Isus mi pokazuje na taj način da je prisutan u mojem životu. A to se ne može opisati našim riječima jer ne poznajemo tako lijepe riječi s kojim bi mogli barem približiti tu veličinu, tu ljepotu, tu snagu. I ta je snaga konstantno kao da se povećavala. Negdje na polovini te moje molitve, to mogu tako procjenjivati, jer ne moreš tačno znati, nije ti dadeno, dadeno ti je da budeš prisutan u tome. Imam toliko snažan osjećaj koji nikada u životu nisam osjećao, da je neko ispred mene da sjedi na mojim krevetu. Jer sad morate zamisliti da nekoga imate, da dolazi prema vama da priča, da vi zatvorite oči, da ima stolica kraj vas, da sjedne kraj vas i da još priča. Kad prestane pričat, vi ste svjesni da je on tu. Znači imate osjećaj da je tu. Ovo je daleko, daleko snažnije bilo i stvarnije da neko ispred mene sjedi. Nakon možda minutu, dvije dobivam sliku i ako molim zatvoreni očiju. Da preda mnom na mojem krevetu sjedi osoba muška u bijelome do nogu dole je taj bijeli kao grdač. Kosa je duga do ramena, nije mi dadeno da vidim lice. To je ono što mi je dadeno koliko da vidim. I zadnjih 5-6 minuta molitve, otprilike toliko, oči su pune suza. I dalje molim, i dalje se ta snaga povećaje, i dalje je to prelijepo da to opisat ne moreš. Tu snagu i ljepotu. Ne poznaješ jednostavno te riječi. Kad sam završio molitvu, tad je sve prestalo. Otvorio sam oči, rukama istreljio, ostao sam klečat, naslonio se na svoj krevet, klečeć još uvijek, suze su i dalje sami išle. Jedino što mogu opisati, ono kako bi ljudima mogao dočarati, barem blizu, približiti tu veličinu. Svi znamo neke vrijednosti zemaljske. Kad bi naredali palete novčanica, dužinu paleta, da i vidiš, da ne znaš tamo gdje su. Jedna sekunda ove ljepote koja je trajala oko 25 minuta barem,
veća je od svih onih paleta novčanica. Samo jedna sekunda. Zato kažem da nema ti lijepi riječi, ne poznajemo. Naši riječnici nemaju, oskudni su posve, da bi samo približili, ne opisali tu snagu i tu ljepotu. I onda se ponovo događa dalje, idući dana, ne mogu znati tačno sada odrediti dan, jer je jednostavno sam stavit da učestvujem u tome. Probudio sam se inače malo ranije taj dan. Znam nekad ustati u 6 sati, skuvam sebi kao popijem šoljicu kave, pa znam da ću, pošto nije sezona građevine, prvi je mjesec, imam prisutan dan, pa inače ospavam svaki dan. Taj dan ja nisam ospavao, ali sam jako rano ustao. Ali nam je bila ospavati, aj dobro, nebitno, ja sutra opet ne radim, pa mogu opet spavati sutra koliko hoću. I do 10 sati sam ja bio budan, sad ja imam želju normalno izmoliti te svoje molitve, ne bi da ih prezijevam, iako i molim na glas, ali oko 10 sati ja sam već umoran i to bi trebalo već krenuti na spavanje, odnosno molitvu svoju pa na spavanje. Malo. Teško dalje nastaviti ono što je ostalo još iza toga što ti je nedostajalo u stvari. Kako se ja sjećam, bila je priča oko velike ispovjede. To je bilo. Ja. Mislim da bi to trebalo... Ti 10 sati kako je bilo, neću više, još ću pustiti sebi onu, mi je zovemo ovdje u našoj Posavini, posavska hodočasnička pjesma, Hvaljen Isus Mario. Ona mi je, kad čujem zvona, posebno ima na YouTube naša jedna, gdje su naša zvona. Zvona su mi tu uvijek negdje bila, posebno kad je mlada nedjelja, onda su još jedna zvona uključita, pa je to još veličanstvenije. I pustit ću još tu pjesmu, pa ću onda na spavanje, odnosno pogasiti sve i pomoliti se šta želim i na spavanje. Našao sam ja tu, pustio sam i ono sad gledam onaj svoj laptop. Ruka stoji još na mišu i strelica stoji sad na sredini onih prijedloga koji su za imitovanje, inače na laptopu tako, ne znam za mobitela kako je, jer samo sam sa laptopom na internetu. I oči čitaju poljski svećenik koji je vidio drugi dolazak Isusa Krista. Kako su to oči pročitale, valjda je prst automatski stisnio i ona moja pjesma staje i to kreće. Ajde, rekao, samo ću vidjeti šta je, o čem se radi, pa ću to ugasiti, ću gledat sutra, opet ne radim, imam cijeli dan, slobodan, bez brige, mogu gledati. Ali ja to gledam. Soba počima laditi, ja zaustavim, naložim vatru, vratim se, nastavim. Svaki puta kad nastavim, pa zašto ja to gledam, da mi je još se pomoliti, da bude sve u redu. Zašto ja to ne prekidam? Ne znam zašto ne prekidam, ali to ide, ja ne prekidam. Zaustavim, odem do kupatila, vratim se, opet nastavim, opet gledam. Jednostavno sebe pitam sami zašto ne prekinem, pa se ne pomolim da idem na spavanje. Ali ide. Ne gledam ja koliko je u desnom ćošku dole, oni minute i sekunde imaju. Već ja gledam onu trakicu crvenu što prolazi ispod, koliko je ona prišla. Pa se sve smanjuje, sad ostalo još malo do kraja. Vrijeme, već gledam na sat, otišlo prilično. Kroz to zaustavljanje i gledanje. I oni odjavni par slova što bijaš piše, kraj prvog dijela. Sad još gore, sad ja gledam sa strane, ono što nisam odmah na početku pogledao, piše poljski svećenik koji je vidio drugi dolazak Isusa Krista, drugi dio. Sad znam da moram otvoriti da vidim samo radi toga da li postoji treći ili četvrti dio. Otvorim. To normalno čim se otvorio, okrenile. Nema više, znači ne, vjerovatno da više nema čim nema u ponudi da ti nudi za iduće emitovanje. I sad sam sebi govorim, ovo je sad sigurno, nema šanse da ja to gledam jer znam šta trebam i šta želim. To ću svakako sutra pogledati. Gledat ću onaj prvi dio jer sam ga vidio, ništa nije ono ostalo, ostala ti je suština, ali ni detalji, ništa nisi uspio, jesi pospan, jednostavno glavu da nasloniš na laptop zaspovi. Ali se događa isto.
Opet gledam, zaustavim, kad trebam vatru naložiti, kao da ću do kupatila otići. Opet zaustavim, vratim se, gledam i opet se pitam, dok gledam zašto to radim. Ne znam zašto radim, mogu to sve sutra, ali ne odustajem. Onda negdje, da li je na polovini, u kojem je dijelu, učinilo mi se piše nešto ovo u životu, jer više ne vidiš ono što je, većinom preskačeš slova, pa je tako i to ostalo. Nešto je u životu, nešto je u ispovijedi. Vraćam ja to nazad, pa da ja to ponovo pročitam. Sad prvo sebe pitan zašto ja sad to radim, zašto ja uopće gledam i zašto ja vraćam nazad. Sutra mi je sve otvoreno, sutra sve mogu. Sutra ću biti i odmoran i sve. Imaću više vremena. Ali ja i to vratim, ja čitam. Svako od nas bi trebao napraviti cijeloživotnu ispovijed ili životnu, ne znam sad tačno kako je izgovorito, ali je to to. Jer kroz komentare neke kasnije neko nekako naziva, pa je to malo odnijelo. U tome istom trenutku ja postajem budan kao da je 12 sati, kao da je podne i da je radni dan. Totalno budan. Ja sam bio prije par sekundi umoran da bi glavu naslonio na laptop da bi zaspao. Ali što sam ja samo budan, što sam ja toliko svjestan da to meni treba i da ja to hoću, a ja ne znam zašto. Ja se ispovijedao za Božić 22. a ovo je bilo možda negdje 12. 13. 1. Znači 20-ak dana. Ali sam toliko ubijeđen da to meni treba. Ono je završilo. Ja sam pribacio na one svoje pjesme, svete. Ja sam do pola dva noći na večer sjedio, tražeći odgovor zašto mi treba, nigdje ga nema, nigdje ne moreš naći, ne razumiješ. Sjediš jednostavno, ubijeđen si i unutra osjećaš u sebi da ti treba i svjestan si da ti treba, a ne znaš zašto. I oko pola dva ustajem, zatvaram onaj laptop, kako sam preklopio, van sam već izvukao stolicu u sto i kroz glavu onda prolazi. Da je ono Isusu što sam obećao kad je brat bio u bolnici, da će otići na ispovijed. Da sam ja bio na ispovijedi za krizmu, bio na ispovijedi za Božić, da ja to nisam izgovorio, da je to negdje promaklo, da sam ja to zaboravio. I onda mi je bilo jasno zašto. Zašto sam ja bio toliko svjestan da mi treba, toliko ubijeđen da mi treba, da me ne more niko razuvjeriti u drugačije nešto. I to je to zašto je meni trebalo. I dok nisam došao na ono mjesto, znači, morao sam biti totalno umoran da mi se pokaže, da mi Isus vodi na to mjesto, da mi on pokazuje. Moglo je biti sutradan kad sam odmoran, ali ne bi bilo ovako očito. Jer sam onome svojem, kad sam izgovarao 22. na večer, tražio od Isusa da mi on pokaže, ali da znam da mi je pokazao. I ovo znam da mi on pokazuje. I ovo ne može biti nikako drugačije. Ono što sam zaboravio, toga sam se bojio detalja, jer su detalji jako bitni. Između moje ispovijedi za krizmu i božićne ispovijedi, ne mogu odrediti ni dan, ni datum, ni vrijeme. A tu negdje iznad srca, više kao prema sredini grudnog koša. Tu se pojavilo nešto, pa ajde recimo neki 10-ak centina veličine, tako možeš opisati, kao neki oblačić. Na taj način možeš opisati. Uvijek je nježan, nekad je intenzivniji, ali je uvijek nježan. A svaki puta kao da govori da nešto nedostaje. Ne povezuješ ga sa srcem, ne možeš ga povezati, ne ometati rad srca, ne nije ništa da ti za pluća, za disanje ti ne ometa, ali ne razumiješ, ne možeš povezati, tad ne shvaćaš da to nije ovo naše sa našega, ono što mi poznajemo, već je da je to nešto drugo. I onda je bilo iza toga kad sam sutradan otišao u crkvu, sad treba sabrat to svoje, hoću takvu ispovijed. Za takvu ispovijed sam čuo kasnije od sestre da postoji, ima svećenike kod nas u crkvi kod kojih se traži. Ja nisam znao. Ja sam doveden na taj način, da sam znam na taj način. Znači sve je što spontano.
Nisam stonio niti šta treba, ni kako treba, nego ću ja otići normalno, pokupit ću to sve svoje 2-3 dana. Sabrat listak svoj život od početka do kraja, kako ga znaš, pa ideš nasimično, gdje si šta radio, kad si gdje bio, s kim si se družio, koje si poslove radio, na sve načine tražiš. Tako da se bereš sve, da ne bi šta ostajalo više. Prvi dan, odnosno sutra dan na misi, nema više na pričest otići. Jednostavno osjećam se ko tuđi. Idu oni svi koje poznaješ da idu na pričest na misu svaki dan i pričešćuju se, ja ne mogu. I stvarno se osjećam kao da sam tuđi, kao da ne pripadam to ovdje, kao da sam došao u tuđu kuću. Hvala mi Isus, nisam to ovdje cijeli. Znam da će biti tako i sutra dan. Jer i sutra ću isto sabirati i tražiti. Pa je pristradan opet isto, ali ja pristradan idem sa namjerom da će otići u kancelariju kod svećenika. Inače, neka su dvojica, neka trojica svećenika govore misu, pa jedan je u kancelariji. Neki bude još vani, pa sa misanim još razgovara. E sad, pošto su se moje molitve uvećale, pa inače sam 20 minuta prije početka mise u crkvi. Da ne uspijem izmoliti prije mise, izmolim poslije mise. I sad poslije mise mi je ostalo još neki 5-6 očenaša. Pa ću ja poslije toga otići u kancelariju, pa ću do ujaka i tražiti to što hoću ići. Završio sam ja svoju molitvu, izlazim na ta srednja vrata, u hodnik, odakle se vide stepenice. Stepenice nisu obasjane, jer prvi je mjesec, noć je. Ima svjetlo u hodniku, ali ono još jače pa se vidi. Dolazim bliže ispod vrata, ne vidi se svjetlo, znači nema nikoga. Odem do vrata, probam, nema nikoga. Rekao, ajde, ima vani svećenik, uvijek ostane zadnji, pa priča još sa tim našim koji su bili na misi. Izađem vani, nigdje nikoga nema. Nigdje žive duše, svi se razbježali, bilo je malo polano, vjetar je duo i svi su pobjegli. Ajde, dobro, neka je to veče, sutra. Potražit ću sutradan. Jer je u glavi bilo sutradan, neću poslije mise ostajat, pa ću se čekat svećenika na hodniku. Jer si sakristije prolazi tuda blizu gdje ja sjedim u crkvi, pa ću ga odmah sačekat na hodniku i tražit to što želim. Poslije mise ja opet ostajem, molim 6 očenaša, opet se ponavlja isto. Molim ja još jedan oče naš, tražim od Isusa, Isuse pomozi mi da bude neko svećenika za ovo što ja želim. I molim i taj oče naš, znači ostao sam još duže. Ali je bitno i to na glas, kad se smiri žamor u crkvi, ja molim poluglasno. I puno je veće, i puno je snažnija molitva. Osjećaš tu snagu molitve. Izlazim ja iz klupe sad, znači još sam duže ostao. Ali ovaj puta ja ne izlazim da se ja pitam hoće li neko biti u kancelariji, hoće li biti svećenik možda vani. Ovaj put je u glavi, ja idem dogovoriti ono što ja želim. Nema sumnje nikakve, nema nekoga straha, nema ničega ono da li možda ima, da li nema. Ja idem tamo, kao da je on tamo da stoji da mene čeka, sa takvom sigurnošću ja tamo i tam sam krenio i tamo idem. I izlazim u taj hodnik odakle se vide stepenice obasjane. Prilazim bliže, vidim vrata, odnosno ne vidim vrata, jer vrata su širom otvorena što nikad nisu. Iskabljam prije sami vrato i izlazi neki momak, malo je mlađi od mene. Svećenik stoji sa svoje strane, oni stolova kako stoje. Hvaljen Isusu, kaže uvijek hvaljen, pita što trebate i ja pričam što trebam. Pošto je hladno vrijeme, ja sam držao rukavice i kapu, malo gledao u njih, nisam gledao ono za već sličicu jednu i na poleđini napisao broj mobitela. Pitao mene kad tebi odgovara, a ja sam vjerovatno kao iz topa izgovorio, meni odgovara odmah, jer sam vidio da se on nasmija. Znači, tako je ispalo, onda sam se ja naspio, znaš kako je bilo. Pa mi pita, jel ti odgovara sutra prije mise u 4 sata, odgovara. Ko iz topa je bilo, ko iz topa. Naspijali se oba dvojica i ja ide svoje kući. Sa svake mise na večer kad dođem, procedura je uvijek jednaka. Znači, poslije pričesti uvijek, to sam od malena naučio i od svećenika i pokojna Nana se učila tako, da ne bi pljunio iza noga kad se pričestio, pojedi bilo šta.
Znači, to je prvo ono što odradiš, onda ideš svoje. Uđem u sobu, upalim svjetlo, mrak je vani i sada mene nešto kao mi to svjetlo zabljesnilo. Ajde, nije čudo, napolje je mrak, pa eto, to se dogodilo. Skidam jaknu sa sebe, stavljam na krevet. Nije to ono svakodnevno što se događa. Nije to mene tako baš zabljesnilo. Gledam ja u te svoje zidove, podižem pogled, moj zid se bijeli kao da je snijegom okreći, to nije najtistijim, najbijeljim. Ne razumijem ništa, gledam ga, okrećem se. Svi su mi zidovi taki, gledam gore plafon, sve se bijeli kao da je snijegom okreći to. Raspremam se, skidam novu odjeću, usputno sam uzeo par rebara čokolade sa stola. Skitim tu svoju novu odjeću, to još dalje traje, odnesem u drugu sobu, vratim se, to još uvijek traje. Vidim mali dio zida, svjetlo što ga obasjaju, hodnik, ono pored vrata i frižidera, sad ostaje mali dio zida, on je normalan. Ali ovo vamo nije. Ovo vamo se i dalje bijeli. Spremiš se ono u svoju staru odjeću, uzimaš vibrik, stavljaš, sačekaš da ta krene vruća voda u hodniku i vraćam se, stavljam na špored. Pristavio sam kao, znači, posladio, to i dalje traje. Znači, to nije trenutak koji mi se pričinio. To traje. Mozak traži odgovora, a odgovora nema. Ne more ga naći normalno. Ali činiti se kao da vidiš da ti se mozak pati, da traži, da ti nađe neko rješenje, da je to eto za nešto. Ne razumiješ ništa, naložim vatru, sjednem za taj svoj stol. Soba mi je 3,5 sa 3,5. Poznaš svaku onu stolicu koju si pomjerio, da si je pomjerio 5 centimetara, znaš gdje stoji. Gledaš u te svoje zidove, gledaš u plafon, ne razumiješ ništa. Naložio sam ponovo vatru, sio na stolicu, okrenio se malo prema laptopu, podigao, upalio ga, gledam u taj zid ispred sebe. Ja taj zid kako sam pogledao ispred sebe, preko stola, na tome je pola zida ormar stoji i gledam sa taj dio zida. Taj moj zid djeluje da je 2 metra dalje, iako je soba 3,5 sa 3,5. Oči ga vide, dadeno mi da ga ja vidim da je taj moj zid 2 metra dalje. Mozak automatski prehvaća rješenje, našao meni za ono moje prvo. Našao mi je objašnjenje. Moja je soba svjetlija zato jer je ona veća. Sad pogotovo više ništa nema smisla. Ali mozak je istog trenutka povezao. Čim su oči registrovali, vidjele da je taj moj zid dalje i gledam u taj svoj zid. I gledaš, ne razumiješ da se to događa. Da spoznaš te svoje stolice koje stoje da je toliko pomaknita, svaku znaš. Kad to prostorija nije velika. Ali 2 metra nisu 5 centimetara, da ti se učinilo već je 2 metra otprilike dalje. Majstor sam građevine, pa znam otprilike neke daljine. Sad pogotovo ništa ne razumiješ. Mozak sad je više ne more naći nikako rješenje. Povezao je jedan nestvarni događaj sa još nestvarnijim događajem, ali bi se ti eto događaji mogli uklopiti. Svjetlina sobe i bjelina je na osnovu toga što je soba toliko veća. Šta opet nema nikakve logike za naš... Za nas na zemlji. I ustanem, uzimam šuvicu iz koje inače pijem kavu i stanem sa strane stola. Kako stojim, osjećam malo otkucaje srca da su malo jači. I čini mi se kao da vidim misli kako prolaze do srca da registruju to i vraćaju se nazad. A to nekako lagano prođoše. Kao da prođoše, da nigdje ničega nema. I onda dolazi u glavu, Isus mi daje, nema noga oblačića, on je nestao onaj koji je govorio da nešto nedostaje. Uvijek je bio nježan, nekad je bio toliko intenzivan da moraš razmišljati o njemu i trajalo je nekada duže vremena. S ničim nisi mogao povezati, on je nestao. Znači, sa tolikim čudnim događanjima Isus mi skreće pozornost da mi pokaže da samo što sam dogovorio takvu ispovijed, što sam još otražio, da je sklonio ono što me opominjalo da nešto nedostaje. To je toliko
emotivno, to je toliko jako, toliko znaš da je Isus pored tebe, da je s tobom, da je prisutan u svemu onome, sve ono što sam tražio od Isusa, sve sam dobio, pokazuje mi na toliko načina da je prisutan u mojem životu, dao mi je toliko snažnu vjeru, da nema više mrvice njeke, što bi rekli, sumnje. Jednostavno vjeruješ, moreš, imaš tu, kako opisat, imaš tu snagu da stvarno vjeruješ da Isus stvarno prisutan u mojem životu. Ne samo u životu, nego da Isus prisutan u meni. Jer sam imao toliko ti poslije, iza toga svega što se događalo. Bilo je dana, po 5-6 dana, osjećaš cijelim bićem Isusovu prisutnost. To je tolika snaga, toliko je emotivno, to toliko je prisutnost toga svega. I poslije svega toga što se izdogađalo, događale su se stvari, jednostavno, toliko detalja se ne more čovjeku poklopiti u nekim stvarima. Događalo se nekada da ti nešto počne malo kao nervirati ili nervozni te stvarati, šta ti ne ide sad da to odradiš. I onda kad izgovoriš samo jednostavno, Isuse, oprosti mi što te nisam pozvao za svaku sitnicu u svojem životu, pomozi mi. Nastaje taki mir, tako čudan mir koji mi nismo poznavali na zemlji, koji ne poznajemo dok ne doživimo. I onda kada gledaš svoje ruke, kada su tuđe ruke, kako odrađuju ono bez i malo problema. I onda da nastavimo dalje sa ovom mojom ispovijedi. Otišao sam sutradan, ko što smo se dogovorili, ja i svećenik. Ja sam mislio, pošto nisam znao za takvu ispovijed, kako će biti, šta će biti, možda će me posavjetovati ili nešto reći, na koji način, gdje ćemo, hoće li biti u kancelariji, hoće li biti u ispovjednici ili bilo što. Došao sam par minuta prije 4, nazovem, javi se svećenik, kaže, jesi li ti krenio? Rekao, joj, ja sam pred crkvom, pred vratima. Kaže, joj, mene odmah samo da nauče mantiju. Nije prošlo minuta i po dvije stiže on. I ja došao po kancelariju, on sjeda sa svoje strane stola, ja sa druge strane. Pošto sam imao kapu i rukavice, biciklom sam došao. Dok sam ja skitio svoju kapu i rukavice na krilu, on je učinio znak križa. Ja nisam bio svjestan da je ispovjed krenila. Kad me pitao, kad sam se zadnji put ispovjedao, tad mi je došlo u glavu da je ispovjed krenila. Znači, sve se spontano događa. Od samog početka ispovjedi, osjećaj je tad kad sam razumio, kad me pitao, kad sam se ispovjedao zadnji puta. Od tad imaš osjećaj kao da još neko s nama u toj kancelariji. Kao da nas dvojica nismo sami. Kancelarija je neki 40 kvadrata možda. Nije mala prostorija. I kako je ta moja ispovijed tekla, koja je trajala, mogu sam zaključiti kasnije, bila je negdje možda do pola sata. Od samog početka kako je krenio taj osjećaj da je neko prisutan, to se pojačavalo. To je svakog trenutka postajala sve snažnije, snažnije. To je dobivalo zastrašujuću snagu, ali je svaki puta tako nježna, tako prijatna. Mogao sam osjetiti iznad nas, iznad naših glava prisutnost, kao da je kružilo iznad nas nešto, to je toliko... Ne mogu tačno izgovoriti, opisati, to nije zrak običan da ono da vidiš, već kao da je nešto gušće iznad nas. I ono u nekoliko navrata kad sam dizao sa stola, gledao sam već i novu stol između nas dvojice radi koncentracije, tako da mogu sve, da ne bih šta izgubio. U nekoliko navrata sam podigao pogled i pogledao u svećenika, ali svaki puta otprilike do visine možda polovine njegovog čela ili možda mrvicu vištje, jer je tako izgleda, moralo bi da ne gledam jer mi je dadeno ono što mi je dadeno. I svaki puta vidim da se ta sva silina, ta sva prisutnost, ta snaga da se slijeva iza svećenika. To kruži iznad nas. I u tim kao nekim krugovima sve se slijeva iza njega, točno iza njega. On je imao tako nekako sjedio kao po strance i valjda onaj plašt njegov padao i sad iza toga plašta, možda neki 20 centina širine. Tako sa strana je kao deblja bjelina
ono što je meni dadeno da vidim. Između toga je kao prozirna, ona najčistija, najbilja svila, ali tako prozirna i tanka, ali se vidi. I sa one vanjske strane prema svećeniku kao u kružićim njekim da prilazi, da kreće u kružićim i kroz ono najtanji dio kao u drhtajim da prilazi sva ta silina iza svećenika. I to se povećavalo, ta snaga, ta moć, sve do kraja same ispovijedi. Kad sam oborio glavu i molio kajanje, svećenik kad je načinio znak križa i tad je sve prestalo. To mi je potvrda od Isusa koliko je ispovijed važna. Iskrena ispovijed gdje se ništa ne izostavlja, gdje nema onoga grijeha koji misliš možda je grijeh, možda nije grijeh ili nešto me stid ispovijedat kod svećenika. Sve, apsolutno sve očistiti. I onda se događaju čuda. I to mi je Isus potvrdio da je to stvarnost ona koja se od nas traži. I još onda na kraju što je bilo, još 24.1. Poslije mislije samo to da izmolim još da tražim od Isusa pomoć, da pogodimo jedan posao. I umjesto da počnem moliti Oče naš, ja izgovaram još neke riječi, jak molim poluglasno. I bilo mi je krivo i žao otko sada mi misli odlutaju. I ponavljam poluglasno te riječi da vidim šta sam izgovorio. Ona moja nakana što sam izgovorio je bila dobra, ali ovo je bila savršena nakana. Jer je bilo, izgovorio sam da bude na zadovoljstvo oba dvije strane. Ali ja to nisam imao namjeru izgovoriti, nisam znao u tom trenu. Nego sam ja morao nju ponoviti i sada ponovo još naglas izgovaram. Bilo mi je krivo zašto baš tad kad se molim da mi toliko odlutaju misli jako naglas izgovaram. Otišli smo mi popodne, u 1 do 3 sata smo tamo sjedili, dogovarali posao. Dogovorili posao, ja sam izišao prvi, brat je drugi, gazda za nama, gazdarica stoji u vratima, naslonita na vrata. Sad gazda još govori da se lijepo uradi, da niko ne nasrada, brat kao nešto potvrđuje u vezi toga i onda nastane ono par trenutaka, niko ništa ne govori i onda ja čujem, ono, saget sam, još se obuvam. Gazdarica izgovara one riječi, neka bude na zadovoljstvu oba dvije strane. Kako je ona to izgovarala, meni se oči pune suzama, to su ne moje riječi što ja nisam mislio izgovoriti u crkvi za koje mi je bilo krivo. Isus je dao odgovor što sam ga molio, da je bio prisutan i to ode. Da mi je pomogao, da nam je pomogao da dogovorimo i taj posao. I potvrdio mi na taj način da je bio to ode s nama. Oči su mi bile pune suza, da sam se samo ispravio pogledao gazdaricu, suze bi potekle, ali ne bi mogao u tome trenutku objasniti zašto je. Samo sam se okrenio i otišao dole. Ali sve je to sa toliko emocija. To da mi je jedino kad bi vam mogao preliti u srca da osjetite sa kolikom je to snagom sve dolazilo. Jer ono od Isusa šta je, to je toliko lijepo, to je toliko, ništa mi nije znači dadeno od onoga što čovjeka plaši, nije mi pokazana ni jedna ružna strana, sve ono što je prelijepo i sve je bilo tako veličanstveno da jednostavno nemamo riječi za objasniti. Ali je Isus i danas prisutan u mojem životu. I on se događa, on je tu, on je prisutan i on je nama svim dostupan. Samo trebamo naći onaj dio, otvoriti sebe, očistiti. Jer ne moramo biti s nikim u zavadi ili nješta, a tražiti milost od Boga. Tražiti nagradu za svoju molitvu. Da bude uslišana. Samo očistiti. Ne smijemo se bojati bilo čega ostaviti ili neke promjene u životu. Jer svaka ova promjena kolika je, kolika se događa sa Isusom, ona je daleko, daleko veća od noga svega što smo mi poznavali, što je bilo lijepo, čeg nam se možda žao odreći. Veća je neusporedivo. Ne moramo jednostavno poznavati. Jer ne poznajemo to kao da prilazimo iz jedne dimenzije u drugu, ali ta nam je dimenzija svim blizu, svim nam je prisutna, samo smo mi bitni taj mali koračić učiniti. Jer Isus nam svim želi da tu milost. Sve nas želi.
Evo, vrijeme nam izađe stvarno, kad prije, kad pogleda zaista za nešto prekrasno, Mile, hvala ti za ovo svjedočanstvo. Vjerujem da bi iza ovoga svega, ja sam sebi malo pisao neke stvari koje si ti izgovorio, koje su bile vrlo interesantne. Međutim, mislim da bi nam trebala još jedna emisija da to popratimo. Recimo, ja bi samo vam na kraju, evo, nećete se ljutiti, malo još vremena da vam uzmemo. Od njegovog početka, ja bih se malo osvrnio da bih napomenio kako su meni nekako velike stvari. Od te malenosti koju on na kraju vidite kroz život koji čovjek prođe, je stvarno jedna teška situacija gdje nemate, gdje niste nitko i ništa, da jednostavno Bog ne zaboravlja ni malene. Znači, koliko god čovjek bio i malen i ne kažem, drugi ga gazili, drugi ga ponižavali, Bog računa i s takvima. To je po meni jedna velika prva stvar odakle bi sve povezao. Dakle, Bog ne dijeli ljude na ove veće ili manje, čak šta više, oni koji su maleni, ja bih rekao, ovo je primjer koji lakše dođu do Gospodina. Ono što je on naglasio ovdje, što je po meni nekako, ja sam volio isto da zajednički gledamo taj dio, onaj Obačić, on ga nije na početku spomenuo kao i prvi puta, ona poticaj, nešto još nedostaje, znači ta jedna velika životna ispovijed. I to bi nam u životu, evo i vas potičemo, ako to niste probali u životu, imate sigurno na internetu, možete naći puno stvari koje možete naći kao obrasce koje da provjerite kako da bude za jednu cijelo životnu ispovijed. Ako to niste nikada napravili, to je jako dobro da to napravite. Znači, ono što se meni nekako kroz on kaže, kada imao doživljaj, znači Gospodin može staviti, kaže, jednu knjigu u sekundi pred tebe ako treba, i to je sve moguće Bogu. Znači, sve što god želi Gospodin morati učiniti u trenutku, znači. Ono što sam još zapisao sebi, kaže, čisto srce. Predati sve što imamo, otvoriti se. Znači, to je po meni, kako sam i njega slušao, on nije bio, recimo, ja sam prošao karizmatski dio, puno toga govorio, ali on je prošao duhovni, duha svetoga knjigu, gdje u stvari kaže šta je najbitnije i kroz molitvu svoje srce iznijeti. Znači ono što je unutra i osjećaj i želje, ide teškoće i strahove, izgovoriti sve i onda Bog reagira. Znači nije Bog daleko, ono što mi se svidjelo isto što je rekao, Bog negdje gore, šteta je što je gore, šteta što nije blizu. Meni se nije svidjelo. A vidite da i nije, znači nije gore, nije daleko, nego je tu, samo treba otvoriti se i krenuti dalje. Ono što sam još sebi zapisao ovdje kaže šaptanje u molitvi. Znači koja je razlika, ako se sjećate vi kako sam ja govorio još i kad je još izgovorena molitva, ali kad još dignemo ruke, znači koja je razlika, jel? Tako da je i taj dio, ja bih rekao, potvrđuje koliko znači izgovoriti. Evo ja kad vama razgovaram, s vama recimo vama govorim, koliko je razlika da imam nekakve malo i pokrete, kad malo pogledam, pa uneseš se nekako u to, budeš cijeli u tome, ta molitva mora biti djelotvorna. Srce čisto, znači molitva sa željom, znači i zadošću. Ono što se meni isto tako sviđa, ono što sam ja vam prošli put govorio, mi često puta u stvari u molitvu idem, ja moram ići u molitvu i to mi je nekad teško i ne znam svakako. Međutim, ovdje se stvar sasvim promijenila. Da ta molitva više nije teška, da molitva nije više opterećenje, da molitva nije gubljenje vremena, da je to nekako teško da mi se zjeva, nego s radošću. Idem s radošću onome kome očekuje, koga znam da je tu. Znači jedna silna promjena, to je po meni isto tako jedan veliki plod. Kaže, poticaj, znači to smo već riješili za cijelo životnu ispovijed i fali mu Isus jer se nije pričestio. Znači to je meni nekako sad stvar, ono što bih ja htio reći pričestio, znači nije mogao se pričestiti, zna da je, nije ispovijed obavio onu koju je trebao i ne može doći. I on se osjeća da više nije pripadnik toga svega. Znači, čim nije primio Isusa, jednostavno nije u kompletu. I onda bi se, evo i pred vama svakog od vas stavio na srce, imamo li mi taj osjećaj kad se nisam pričestio da ja nešto sam izgubio, da mi nešto fali, da mi nešto veliko propušteno u stvari u tome svemu. Evo to vam isto na srce stavljam. Ova emisija će biti sutra još ponovno reprezirana, pa vam preporučam ako niste, pogledajte malo sa tim nekakvim osvrtom, da malo bolje primijetite ono što je on rekao u stvari. Nekad često puta bude nam to sakriveno. I ovo što je meni na kraju, ovo što je ispovjedao, što moram spomenuti, a to je veličina svećenika. Ono što je on vidio dok se on ispovjedao, to veličinu svećenika, da praktično Isus umjesto svećenika, iako kaže da je bila i prisutnost tu, ta neka koja se upravo na svećenika spustila, kakav god da je svećenik kad nas ispovjeda, Isus preuzima. I to je po meni jedno bogatstvo svog našeg ove crkve, svog našeg zajedništva, svega onoga što je Bog za nas učinio. Evo, ja bih vam samo toliko u kratkim crtama ovako
malo se obsvrnio, nisam ga htio prekidati jer znam kad sam ga prošli put prekidao, onda on malo zastane i onda se sjeti gdje se vrati, onda to bude i meni znam da je problem kad me neko prekine. Tako da sam ga zaista pustio da on ispriča onako kako je njemu na srcu, on imao tu želju podijeliti bez ikakvih problema, znači posvjedočiti šta je Bog u njemu učinio. I ono što je ključna stvar, ja kad sam s njim sad išao ovamo, gledam ova njegova uporedba, kako je on rekao, kad mi poredimo nešto s nečim, pa da bi imali vrijednost. I sad on kaže, gledajte, 25 minuta, kad dobijete 25 minuta po 60 sekundi, evo ja sad ne znam napomenu koliko je to, ako je 20 minuta, 60, to je 1200 sekundi, znači 1500 sekundi je recimo. Da je to negdje bilo. I sad gledajte, jedna sekunda od 1500 ne da se za paletu novaca. Palete. Znači, ne samo jedna paleta, znači da je ne znam koliko paleta, znači koliko tih novaca u stvari, ništa su sa tim iskustvom doživjeti Boga pored sebe, koji te ljubi, koji je tvoj, koji te prihvaća, koji ti je tako velik, koji ti objavio toliku milinu i radost. Evo, ja molim Gospodina da svima vama u srce zađe ta spoznaja da se za Boga vrijedi boriti, da Bogu vrijedi doći, priznati da smo mi grešni, da smo slabi, da smo ljudi, da smo toliko toga pogriješili na kraju kraja. Ono što se meni svidjelo jučer na zadnjem susretu, ja završio duhovne vježbe ovaj krug, gdje moj pratitelj meni kaže, ej, nećeš biti savršen. Svi su griješili, kaže. Ja se sjećam svećenika neki dan, kaže meni svećenik, a Mojsije je ubio čovjeka, kaže tamo. A ne znam ko je rekao još kakvi su sve bili. Pavao isto tako kaže, ubio, progonio narod. Kakvi su oni ljudi, razumijete? Kad pogledate ljude koji su bili Boži, Petar Isusa zatajio. Petar bio, rekao, odlazi Satana od mene, Isus mu rekao. Ne znam ni ja šta sve nije bivalo. Toma ga zatajio, izdao ga, znači nije, otišli, svi pobjegli. Od toliko ljudi, znači svi ljudi smo samo ljudi. Ali ono što nas izdiže iz svega ovoga, kad smo doživjeli nešto i kad smo imali priliku upoznati nešto, mi smo nastavili za tim. Nismo dali da nam to uzmu. Evo, on je ulazio u crkvu, pa ga ona maska htjela zbuniti da kaže drugačije, da ne ide na ispovjed. Znači, imat ćemo mi u životu puno prepreka, puno problema i svijesti da mi nismo ni blizu savršeni. Ja prvi, pa ni svako od nas drugi. Ali ustrajati. Koliko god bili slabi, koliko god bilo da nas odvlači, koliko god nam, ne znam, bilo šta neprijatelj činio, ja hoću tebe, Bože. To je ono što je ključna stvar, ustrajnost. Ustrajati u vjeri, biti vjeran, vjeran Bogu. Mi ćemo bolji, mi ćemo lošiji, past ćemo, ali Bože, pruži mi ruku, ja želim, evo, moja ruka da mi pomogneš. Kao Petru kad je tonio, kad je posumnjao ono, kad je pošao po vodi. Dakle, svi smo samo ljudi, možemo pogriješiti, ali naš Bog je onaj koji nam neprestano nudi ruku i daje taj milosni trenutak opraštanja i razumijevanja. Evo, s tim, evo, ne bih dalje dužio, želim vam od srca Božji blagoslov, hvala vam što ste s nama. Neka se Gospodin proslavi u vašim životima i u nama. Ja sam Bogu neizmjerno zahvalan za sve ovo što nam je dao. Jer ovo je zaista jedno milosno vrijeme i koristite ga. Doći će dan kad će se vrata milosti zatvoriti. Budite bliži Gospodinu, ne dajte da vam išta pomuti odnos s Gospodinom. Neka uistinu naša vjera još više bude čvršća, jača. Bože, moj život je gore na nebu s tobom. Ovo ovdje je prolazno, ali ja danas biram biti u nebu, još danas ovdje. I molim te, kako i on kaže, daj nam snage da to ostane, da tako bude. I da posvjedočimo da si ti onaj koji sve daruje, koji je izvor života, izvor svega smisla. Neka vas sve blagoslovi Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Mir Gospodin sišao na vas. Bog vas licem svojim obasjao, sreću i radost donio svakog dana vašeg života. S Bogom pošli do sljedećeg susreta. Mir bio s vama.